hvala vam što ste došli na ovu našu press konferenciju koju smo htjeli organizirati kako bismo malo skrenuli pažnju javnosti na situaciju stranih radnika u Hrvatskoj povodom međunarodnog praznika rada, jasno, praznika dana, kada razmišljamo o radnim pravima, analiziramo kako stojimo glede toga, dok strani radnici su jedna stvarnost koja je sve značajnija, a možda nije toliko s jedne strane u fokusu, s druge strane nije sama u mogućnosti izraziti svoje poteškoće, izazove s kojima se susreću, pa i kršenja radnih prava i situacije koje su zaista teške. Tako da danas bi neki od njih podijelili sa vama svoju priču, svoje izazove, svoje poteškoće. Nama koji se prvenstveno bavimo izbjeglicama i migrantima, prisilno raseljenim osobama, sve češće se obraćaju i strani radnici jer i njihova situacija nije mnogo drukčija. S jedne strane to su prije svega problemi sa smještajem, to je situacija koju izbjeglice u Hrvatskoj već dugo, s kojom već dugo imaju iskustva. U Hrvatskoj je vrlo teško pronaći smještaj ukoliko si stranac. Mnogi ljudi a priori ne žele iznajmiti svoj stan strancu, dok mnogi ljudi su spremni iznajmiti svoje prostore velikom broju stranaca, premda su ti prostori vrlo neadekvatni, pogotovo za toliko velik broj ljudi. Mnogi od njih rade za minimalnu plaću, plaći im je redovito između 600 i 700 eura. Mnogi rade i bez ugovora, bez jasnog ugovora, obećaju im se stvari koje se na kraju ne ispune, bilo od strane agencije, bilo od strane poslodavca. Mnoge poslodavci, nažalost, i ucijenjuju zbog situacije u kojoj se nalaze, jer znaju da će pristati na bilo što samo kako bi nastavili s radom. Nadamo se da će skorašnje izmjene Zakona o strancima tu dovesti do određenih poboljšanja, da će se produžiti i fleksibilizirati trajanje radne dozvole i da će se isto tako poboljšati situacija glede njihovog smještaja.